Kreiranje videa bez ciljane svrhe je besmisleno, to je kao izgradnja kuće bez ikakvog gledanja nacrta. Neće donijeti rezultate koje očekuješ. A mnogo ljudi me pita zašto video. Pa video je najmoćniji biznis alat na svijetu. Točka. Ako ga ne koristiš, propuštaš najbolji mogući način za konektiranje na osobnoj razini sa najvećom mogućom audijencijom. Svako poslovanje i svaka osoba ima priču koja je razlog zašto radi to što radi. Dopuštajući svijetu da čije vidi rezonira s tim, ne samo da gradi povjerenje, nego isto kreira kontakte i veze. To je najvažnija stvar koju poslovanje može imati. I to je više od same videoprodukcije. Ja pričam priču i koristim moć videa da oživim tu priču. Ja sam u Splitu i vizija mi je pomoći što više firmi da rastu i da napreduju pružajući video kao dodatak, kao ekstremnu vrijednost. Elaborirajući s klijentom, upoznavajući ga na osobnom nivou, ulazim u osobu biznisa da naučim šta im je važno, izazove s kojima se susreću i koju viziju ima njihovog budućeg poslovanja. Sa ovim informacijama formulira najbolji mogući video koji targetira te potrebe. Ako imaš viziju ili priču za ispričat, želiš našu pomoć, ispuni aplikacijsku formu i slijedi poziv da nauči malo više o vama.